Danas ću, moji dragi gledatelji, pričati o jednom izvanrednom prirodnom lijeku koji je neurotransmiter, ima koju oznaku GABA. Upravo ova GABA ima nevjerojatan moćan utjecaj na naše zdravlje i mi to danas u zadnjih nekoliko desetljeća otkrivamo puno više. Ovo je jedan od onih izvanrednih prirodnih lijekova koji može pomoći svima vama. Specijalno ako imate problema sa anksioznošću, stresom ili depresijom. Kupujući GABA u obliku dodataka prehrani možete izvanredno rješavati ovakve tegobe. Međutim, u današnjoj emisiji ćete saznati puno više kako utječe GABA na vaš organizam, što je zapravo GABA i na kraju emisije ću vam dati preporučene dnevne doze koje vi trebate koristiti, specijalno ukoliko ste osoba koja ima anksioznost, depresiju i sami stres. Većina ljudi nikada nije čula za GABA, a kamoli da zna što radi u tijelu. Međutim, za one koje pate od depresije, anksioznosti ili nesanice, ovo je važan neurotransmiter i može biti ključ za smanjenje simptoma. Značaj ovog ključnog neurotransmitera prepoznat je tek posljednjih godina, a sada znamo da igra veliku ulogu u liječenju mnogih zdravstvenih stanja. Gamma-aminomaslačna kiselina, poznata kao GABA, neuro je transmiter koji pomaže slanju poruka između vašega mozga i živčanog sustava. I evo da jednostavnije shvatite, ovo je specijalna vrsta kemikalije koja značajno poboljšava funkcioniranje vašega mozga i vaših živaca, koji su odgovorni prije svega zašto imate problema vezanih i sa depresijom, stresom i anksioznošću ili imate recimo problema sa kroničnom nesanicom. I zato suplementacija sa ovom GABom vam mogla značajno pomoći u smanjenju vaših simptoma. Njegova glavna funkcija je smanjiti aktivnost živčanih stanica u živčanom sustavu. Jedna od glavnih funkcija GABA je smanjenje napetosti. I to je zato što ima smirujući učinak i često se koristi kao prirodni lijek za ovakve vrste simptoma. I da ovo jednostavno shvatite, vi kada budete unosili GABA u vašemu tijelu, bez jedne nuspojave, vaši hormoni stresa, depresije i anksioznosti se smanjuju, dakle nemamo nikakvih nuspojava, a s druge strane osjećaj ugode, zadovoljštine i stresa, zapravo i zadovoljštine ide prema gore, što je puno bitnija situacija. Smanjujemo stres, povećamo ugodu i zato ćemo smanjivati rizik ili liječiti prirodno anksioznost, stres i depresiju. GABA je izvanredan prirodni lijek za nesanicu, jer je nesanica u velikom broju slučajeva povezana sa stresom, depresijom i anksioznošću. Isto tako je prirodni lijek za predmenstrualni sindrom ili PMS. To je skupina simptoma poput promjena raspoloženja, umora i žudnje za hranom koji se javljaju kod žena između ovulacije i početka menstrualnog krvarenja. Studije pokazuju da GABA može pomoći ukoliko imate ovakve vrste tegoba, što je nevjerojatno bitno za reći. Dakle, vodite računa da za sve vas žene za prirodno smanjivanje onih hormonalnih poteškoća koji generalno idu sa predmenstruacijskim ciklusom, ova GABA ovdje može pomoći. Mi danas u studijima itekako dobro znamo da ovo je još jedan od onih izvanrednih prirodnih protuupalnih lijekova. Dakle, djeluje prirodno na smanjivanje rizika, čak i od srčanih bolesti, bolesti mozga, čak ima specijalna vrsta antikancerogenog djelovanja. Apsolutno morate govoriti da GABA može pomoći u smanjenju upale i apsolutno može biti korisna čak i kod osoba koje imaju artritis. Postoji jedna bolest koja se naziva ADHD ili poremećaj hiperaktivnosti sa nedostatkom pažnje. Stanje koje pogađa djecu i odrasle i može uzrokovati simptome poput ograničene pažnje, impulzivnosti i hiperaktivnosti, što je nevjerojatno bitno za reći. I ovo je jedan od onih prirodnih lijekova koji se preporučuju osobama koji čak imaju ADHD, što je jedna jako bitna informacija. I još nešto jako interesantno. GABA ima nevjerojatnu mogućnost povećavanja vašeg hormona rasta. Što to generalno
generalno znači? To znači veća snaga, veća izdržljivost i specijalno vezano za sve vas koji imate recimo problema sa gubitkom masnih naslaga. Jer povećani hormon rasta u tijelu će vaše sve svakodnevne aktivnosti koje odrađujete napraviti na puno jednostavnijoj verziji. Isto tako se veže za sve vas koji se bavite sportom ili bi barem većina vas trebala redovito se baviti vježbanjem. Ovdje vam može pomoći da svoje vježbe, fizičke aktivnosti dakle napravite na puno jednostavnijoj verziji. Isto tako ću vam preporučiti za sve vas koji želite prirodno smršavjeti, vama GABA ovdje itekako može pomoći. Ono što možemo reći, apsolutno GABA je sigurna za veliki broj osoba, međutim njihovi osobe itekako, zapravo određeni broj osoba itekako mora voditi računa kako se konzumira GABA. Kao i uvijek, ukoliko ste osoba koja već ima depresiju, stres i anksioznost, vi GABU nikako ne smijete uzimati bez konzultacije sa vašim medicinskim stručnjacima. Isto tako znam da vi to nećete najvjerojatnije napraviti. U najmanju ruku morate znati da nikako istovremeno iti u jednom danu ne smijete konzumirati GABA kao prirodni lijek za anksioznost, depresiju i stres i neki drugi kemijski lijek kojeg vi najvjerojatnije pijete već mjesecima ili godinama. Jer onda duplicirate priče utjecaja na vaš mozak i živčani sustav što nikako ne želite. Na vama je odluka hoćete uzimati prirodne lijekove ili ćete uzimati ove kemijske supstance koji imaju veliki broj nus pojava, specijalno ako radite svu ovu situaciju na vlastitu ruku. Koje su preporučene dnevne doze? O tome vodite računa da za simptome standardnog tipa, recimo anksioznosti i stresa, uzima se između 250 mg i 650 mg recimo 3 puta dnevno, što je nekakva standardna doza, čak je možda malo i povećana. Za osobe od drugog tipa možete koristiti svakodnevno recimo maksimalno do 1000 mg, 950 mg dnevno, međutim za anksiozni poremećaj, depresiju, ta situacija može biti malo više. Želim vam preporučiti još 3 senzacionalna prirodna lijeka protiv depresije. Moja prva preporuka je Damiana ili Turnera diffusa. Damiana je biljka iz Srednje Amerike poznata po svom blagotvornom djelovanju na živčani sustav. Tradicionalno se koristi kao blagi antidepresiv, anksiolitik i biljni tonik za jačanje raspoloženja. Osobito kod emocionalne iscrpljenosti, tjeskobe i depresije povezane hormonskom neravnotežom. Kako djeluje? Potiče proizvodnju serotonina i dopamina, smiruje živčani sustav bez pospanosti, podržava libido što često biva narušeno depresijom. Preporučena dnevna doza kao čaj se pije 1 do 2 šalice dnevno od 1 čajne žličice suhog lišća po šalici ili tinktura 2 do 4 ml oko 40 do 80 kapi do 3 puta dnevno. Recept: čaj od Damijane za smirenje, 1 čajna žličica suhog lišća Damijane, 2,5 dl kipuće vode, poklopiti i ostaviti 10 minuta. Procijediti piti 1 do 2 puta dnevno, idealno popodne ili navečer. Moja druga preporuka je Cantarion ili Hypericum perforatum, najpoznatiji prirodni depresiv. Hrvatski naziv je gospina trava ili Cantarion. Cantarion je najpoznatiji prirodni lijek za blagu i umjerenu depresiju. Njegovi aktivni sastojci, hipericin i hiperforin, utiču na razinu serotonina, dopamina i noradrenalina, što može pomoći u regulaciji raspoloženja. Važno upozorenje: Cantarion može utjecati na djelovanje lijekova, osobito antidepresiva, kontraceptiva, lijekova za srce. Stoga se ne preporučuje bez savjetovanja sa liječnikom ako uzimate terapiju. Preporučena dnevna doza: čaj 1 do 2 šalice dnevno, tinktura 0,5 do 1 ml 2 do 3 puta dnevno. Kapsule 300 do 900 mg ekstrakta svaki dan, ovisno o standardizaciji. Recept: čaj za podizanje raspoloženja, 1 čajna žličica sušenog Cantariona, 2,5 dl kipuće vode, ostaviti 10 minuta poklopljeno. Procijediti piti 1 do 2 puta dnevno, najbolje ujutro i rano popodne. I moja treća preporuka je siberijski ginseng ili Eutorecoccus senticosus. To je adaptogen za stres i umor.
A sibirski ginseng pripada skupini biljaka zvani adaptogeni, pomažu tijelu da se nosi sa stresom, poboljšavaju otpornost organizma i uravnotežuju hormone. Posebno je koristan kod depresije praćene umorom, gubitkom motivacije i mentalnom maglom. Kako djeluje? Povećava otpornost na stres, smanjuje psihički i fizički umor, podržava nadbubrežnu žljezu i stabilizira raspoloženje. Preporučena dnevna doza kao tinktura 1 do 2 ml 2 puta dnevno. Kapsula ili prah 300 do 600 mg dnevno. Čaj, 1 šalica dnevno ujutro. Recept: napitak za energiju i fokus. 1 čajna žižica korijena sibirskog ginsenga. Kuhati u 2,5 dl vode otprilike 10 do 15 minuta. Ostaviti još 5 minuta i procijediti. Piti ujutro i prije posla za energiju i bolju koncentraciju. Damiana Kantarion i sibirski ginseng predstavljaju 3 snažna, ali prirodna saveznika u borbi protiv simptoma depresije. Bilo da se radi o emocionalnoj iscrpljenosti, kroničnom stresu ili blagoj tjeskobi. Redovito konzumiranje čajeva, tinktura ili kapsula, uz pravilnu prehranu, kretanje ili podršku, čini prirodni pristup depresiji ne samo mogućim, već i učinkovitim. Ono što je bitno da znate svi, moji dragi gledatelji, dakle GABA je prirodni lijek koji nema nuspojava. Kao i svi ovi prirodni lijekovi koje ja vam preporučujem, nemaju nuspojava, su super minimalne nuspojave. I vjerujte mi na riječ, to sve želite raditi na taj način, jer utjecaj zdravog načina života, primjene prirodnih lijekova će omogućiti vama kvalitetu života, duži život i što još puno bitnije, da imate zdravlje na najsigurniji mogući način.